Sjajne vijesti stižu nam s kadetskog prvenstva Hrvatske u gađanju zračnim oružjem. Održano je prošloga vikenda u Opatiji. Kadetska momčad Vinkovaca u sastavu Jozić, Čolaković, Štrbo osvojila je ekipnu broncu u disciplini zračna puška. Istovjetan uspjeh u istoj disciplini ostvario je i ženski kadetski sastav Nuštarske Nosterije Pelivan Kantor Marošević. U Vukovarsko-srijemsku županiju stigla su i dva pojedinačna odličja, oba u disciplini zračni pištolj, u kojoj je Marko Tokić iz Nosterije osvojio srebro, a Martin Jozić broncu. Sjajno! Pretposljednje 25. kolo prve Hrvatske lige donijelo je 23. poraz rukometaša Županje, koji su gostovali kod KTC-a. Domaćin je pobjedio 39-14. Županja je na začelju ljestvice sa samo 4 boda, a traumatičnu sezonu okončat će domaćim ogledom protiv Osijeka, koji je na programu 21. svibnja. U 26. kolu treće Hrvatske nogometne lige Istok, Kantinska Mladost poražena je na domaćem terenu od Koprivnice 0-4, a Vukovar 1991 izgubio je u Bijelom Brdu. Domaći BSK bio je uspješniji 2-1. Antinčani su osuđeni na začelje, imaju samo bod, a Vukovarci su 9. s 33 boda. U 27. kolu domaćin su Mladosti iz Ždralova, a Antinčani gostuju kod Slavonije. Plivački miting Šegrt Hlapić održan je u Slavonskom Brodu, a okupio je 200-tinjak natjecatelja iz 10 hrvatskih i bosansko-hercegovačkih klubova. Vinkovački plivački klub je nastupio s 10 natjecatelja, osvojeno je 12 odličja, 3 zlatna, 4 srebrna i 5 brončanih. Do 2 zlata doplivao je Dorijan Vugreg, 50 leđno i 50 leptir, a jedno je osvojio Vinko Marić, 100 leptir. Vinkovački Orion bio je još uspješniji s 4 pojedinačna zlata. 2 je osvojio Marko Jurić na 100 leđno i 100 slobodno, Tonka Kovačević bila je prva na 100 leđno, a Alojzije Čaleta na 100 leptir. Uz poker zlata, Orionovci su osvojili i još po 4 srebrna i brončana odličja.